u Hrvatskoj veliki proizvođač mlijeka i mliječnih proizvoda, prije svega kroz svoj ABC brand. Postignutim dogovorom sa Meglom omogućit ćemo da proširimo lepezu svojih proizvoda sa ABC brandom i drago nam je da smo na taj način isto održali proizvodnju za veliki broj naših kooperanata. Kao što sam jučer spomenuo, Belje je bio najveći kooperant Megla u Osijeku i na taj način ćemo omogućiti nastavak proizvodnje.